Učenici i nastavnici 4. osnovne škole poručili su kako Sevdah i svoju tradiciju ne treba zapostavljati. Ova manifestacija planirana je, kažu, u godišnjem programu rada škole. Mi smo danas slavili večer Sevdaha i plesali smo pjesmu koja se zove Podarimo ljubav djeci svijeta. I učesnici su te pjesme moji prijatelji iz hora i drugi prijatelji iz drugih škola. Lijepo. Vrlo prelijepo. Pogotovo sam se ja zabavila u plesaču sa svojim prijateljima i igrajući se. Danas sam bila pjevala sa svojim prijateljima i sad sam pjevala pjesmu Podarimo ljubav djeci svijeta. Ovo je već druga godina da organizuju ovu manifestaciju, a ideja je potekla od same djece škole. Šta je posebno važno? Da mi njegujemo tradiciju, njegujemo običaje, jer Sevdah je nešto što je u stvari način življenja u Bosni i Hercegovini. Njegovanje sevdalinke nama ostavljeno u amanetu, da to prenosimo na djecu. I mi već dugo godina tragamo za nekom terapijom po svijetu, uvozeći te neke strane terapije da bismo se smirili, da bi bili bolji ljudi, da bi više voljeli ovu državu, a Sevdah nam sve to pruža. I danas mi u školi obilježavamo i slavimo Sevdah, slavimo prijateljstvo zajedno sa našim prijateljima. Osim domaćina 4. osnovne škole, u manifestaciji su učestvovale i osnovne škole Mujaga Komadina, Mustafa i Ljubović Šejh Jujo, Bijelo polje, Zalik, muzička škola 1. i 2. stepena, druga gimnazija, muzička radionica Mozart Bijelo polje, kao i gosti Hamza Šantić i pjevač Sanel Marić Mara. Pjesme učenika otrgnule su Sevdah od zaborava, makar na dan, a svi učesnici pozdravljeni su velikim pljeskom.